Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite Kroniku grada Solina. U narednih 20 minuta pogledajte što smo se pripremili za vas. Treću godinu zaredom, Centar izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije organizirao je Festival izvrsnosti, jedinstveni događaj na kojem su polaznici koji sudjeluju u izvannastavnim programima sa svojim mentorima imali priliku javnosti predstaviti projekte koji su provodili u ovoj školskoj godini. Treću godinu za redom Centar izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije organizirao je Festival izvrsnosti, jedinstveni trodnevni događaj na kojem polaznici koji sudjeluju izvan nastavnim programima sa svojim mentorima su imali priliku široj javnosti predstaviti projekte koje su provodili u ovoj školskoj godini. Već tradicionalna manifestacija u kojem pružamo priliku školama da se predstave svojim učeničkim radovima kroz rad njihovih učeničkih zadruga, ali i rad kroz izvannastavne i izvanškolske aktivnosti. I ono što svake godine vidimo, to je zapravo da se povećava broj škola. Ove godine imamo 86 radova koji su pristigli na javni natječaj, što nas posebno veseli. Škole će kroz 3 dana imati priliku predstaviti se u 6 programa, prokazati kreativnost, inovativnost koju imamo u školama, gdje zapravo djeca u školama sa svojim mentorima i nastavnicima rade kroz učeničke zadruge i doprinose, znači, upoznavanju od svoje baštine preko razvoju poduzetništva, poduzetničkih vještina do razvijanja autentičnih dalmatinskih suvenira. Prema tome dosta inovativno i kreativno raspoloženje i to je nešto što, evo, i vidim da iz godine u godinu raste. Splitsko-dalmatinska županija pruža i pružat će uvijek potporu ovakvim manifestacijama, jer smatram da je to nešto što je jako važno u danas u vremenu digitalnog doba, kad su nam djeca sve više izložena informatici, odnosno različitim digitalnim sredstvima i pomagalima, da ih zapravo držimo kroz rad učeničkim zadrugama za one vrijednosti koje baštinimo i koje oni nose u svojim sredinama i koje trebaju preko njih ići prema idućim generacijama. Na festivalu su se predstavili projekti osnovnih i srednjih škola unutar programa Čuvari baštine, Dalmatinski suvenir, Rast, Mother Earth, Robostart te Cimaj. Programi Čuvari baštine, Dalmatinski suvenir, Rast, Mother Earth, Robostart su upravo ono na što je Blaženko Boban ponosan. Jako sam zadovoljan, ovo je treća godina ovdje u osnovnoj školi Kraljice Elene u Solinu. Ovo je trenutno najveći školski razred, školska učionica u cijeloj Hrvatskoj i to u praktičnom smislu te riječi. Biti izvrstan ne znači samo imati talent, jer kad čovjek ima samo talent, ta izvrsnost se vrlo brzo izgubi. Ali zato je jako bitno da uz taj talent imate i upornost i imate u sebi ljubav za ono za što vam je Bog dao talent. No, rekao bih da im to nije dovoljno. Potrebno je imati podršku i obitelji šire zajednice. Kad govorim podrške obitelji, velika većina te djece uistinu imaju podršku svoje obitelji za ono za što im je Bog dao talent i za što oni sama jesu uporna. A ovdje mi pokazujemo da je šira zajednica, Centar izvrsnosti Splitsko-dalmatinska županija, prodržavaju kroz Centar izvrsnosti upravo tu djecu sa talentom koja su uporna i koja imaju podršku svojih roditelja. Oni su sigurno temelj budućeg razvoja Splitsko-dalmatinske županije i svojih lokalnih zajednica. Zbog toga naš Centar izvrsnosti je jedan od najprepoznatljivijih u Republici Hrvatskoj, jer ova 2-3 dana ovdje što će se oni družiti, izmjenjivati iskustva jedni prema drugima je zlata vrijedno iskustvo, a oni to uistinu znaju, oni to vole i oni to žele. Koliko je sudionika na festivalu otkrio Đomić? 86 škola osnovnih i srednjih iz Splitsko-dalmatinske županije se odazvalo sa 86 radova u 6 programa i kažem, zaista jako
velik broj, respektabilan broj. Ove godine smo išli na 3 dana da im pružimo svima priliku da se predstave, jer osim što moraju izraditi projektnu prijavu u smislu određenih forma na kojima, preko kojih se prijavljuju, danas, sutra i preko sutra će imati priliku to i predstaviti. Ocjenjivački žiri i povjerenstvo koje će evaluirati pristigle prijave i njihove prezentacije će vrednovati te prijave i dodijelit će nagrade, i siguran sam da će to biti jako, jako puno kvalitetnih uradaka. Imamo jako puno i do sada uspješnih primjera i zaista je to nešto što nas sve skupa ohrabruje i potiče da dajemo potporu ne samo ovom projektu, nego i ovakvim projektima i dalje. Festival izvrsnosti se održavao od 22. do 24. travnja u osnovnoj školi Kraljice Jelene. Protekloga je tjedna proslavljen dan mjesnog odbora Svetokaje i blagdan nebeskog zaštitnika. Tim povodom misu i procesiju je predvodio fra Šimun Bilokapić. Sveti kao je mjesni odbor u gradu Solinu. Nalazi se na obalama Kaštelanskog zaljeva, a blagdan zaštitnika Svetokaje 22. travnja. Proslava blagdana Svetokaja obilježava se trodnevnicom te nizom društveno-zabavnih aktivnosti. Gradonačelnik grada Solina, Dalibor Ninčević, podijelio je detalje i uputio čestitke. Tradicionalno blagdan Svetog Kaja obilježava se trodnevnicom, raznim zabavnim programom. Evo, danas smo na blagdan Svetog Kaja obilježili i 54 godine od osnutka osnovne škole Vjekoslava Paraća i naravno završava tradicionalno ovom svetom misom i procesijom ovdje kraj crkvice Svetog Kaja. Naravno, ovo su nekako posebni dani, naročito kada posluži i vrijeme, tako da evo koristim priliku na ovaj dan svim Svetokajcima, svim ljudima dobre volje čestitati naravno blagdan njihovog zaštitnika u želju da nas sve njegov zagovor prati i naravno svima onima koji nose ime ovog sveca čestitam imendan. Značaj sveca i njegov utjecaj za Solinjane otkrio nam je don Ivan Bodrožić. Sveti Kajo je naš zaštitnik, ono što je zanimljivo, on je rodom s naših strana odavde, upravo iz nekadašnje Salone, i kako kažu stari martirologije, bio je i povezan rodbinski s carom Dioklecijanom. To je zanimljivo nama zato što vidimo da on je postao i papa negdje oko godine 283. znači koncem 3. stoljeća, i vjerojatno je on zaslužan da se ovdje u Saloni uspostavila i stalna hijerarhija, da je on vjerojatno poslao Dujma kao biskupa Salone ovdje. Tako da je tada bio zaslužan za formiranje crkve, a isto tako znamo da je on kao papa da se zalagao i trudio oko čistoće vjere, oko toga da i vjernike potakne na ustrajnost, jer su još uvijek bila to nestabilna vremena, i znamo da je on onda godine 296. dao svoj život za gospodina. Nadodaje što možemo primijeniti u današnjici i obogatiti se vjerom nauke koju nam je Sveti Kajo ostavio u religiji. Htjela poručiti da Sveti Kajo može biti aktualan i nama danas, pogotovo što i danas ima takvih neobičnih nauka koji se šire društvima, koji se šire u našoj okolini, koji se šire u javnosti i koji često smjeraju k tome da običnog vjernika udalje od crkve, da ga udalje od pastira njegovih, da ga udalje od biskupa, od svećenika, od pape, pa vidimo da je on time zaslužan i da nam može biti poruka da se ipak uvijek i u svemu držimo crkve i njezina nauka, da se držimo Krista gospodina koji je bio pravi pastir i model svakog pastira u crkvi, i da na taj način onda živimo istinsko zajedništvo i živimo Božje darove koje nam Bog daje po svome sinu i njegovu skrsnuću, da doista budemo narod spašenika, narod koji živi one istinske vječne dobrote, vrednote, i da se čuvamo naravno ni zlih pastira koji nam počesto prodaju neku vrstu slobode, neku vrstu slobodarskog života u društvu i koji pokušavaju biti moderni, a kao što je to bilo i doba Svetoga Kaja, koji su u stvari samo odvlačili vjernike iz crkve i potom ih onda normalno zavodili i odvodili na stranu da bi ih tako odvodili onu propast koju zovemo po evanđelju vječnom propašću.
iskreno se nadam da će poruke koje su vjernici ovdje mogli čuti, upiti i da će njihove molbe koje su upravili i molitve svetome Kaju ovdje s ovoga svetoga mjesta gospodinu slišiti, a da će onda crkva i dalje nastaviti napredovati u duhu u kojem je štiti zagovor svetoga Kaja. Na rasporedu je bio i glazbeni dio proslave, a na koncertu su nastupali dječji zbor župe Sveti Kajo, bend mladih Sveti Kajo, ženska klapa Kuda Salona, klapa Spalato i župni zbor Sveti Kajo. Unutar društveno-zabavnog programa u prostorijama mjesnog odbora održalo se natjecanje u streljaštvu Voljak. Također bio je i dječji turnir u malom nogometu. Četiri kvarta Svetog Kaja, potom turnir u malom balonu gdje su sudjelovala četiri kafića, Prva liga, Salona, Jadran i Silver. U sklopu projekta Čitaš, čitam, učenici osnovne škole Vjekoslava Parača i Solina obilježili su noć knjige u Saloni. Nizom aktivnosti cilj je potaknuti učenike da što više vremena provode u prirodi uz najboljeg prijatelja knjigu. U sklopu projekta Čitaš, čitam, učenici osnovne škole Vjekoslava Parača i Solina obilježili su noć knjige u Saloni. Nizom aktivnosti cilj je bio potaknuti učenike da što više vremena borave u prirodi uz najboljeg prijatelja knjigu. Ovdje okupili kako bismo obilježili noć knjige. To je jedna od aktivnosti u sklopu našeg projekta Čitaš čitam, koji se tijekom ove školske godine provodi u osnovnoj školi Vjekoslava Parača. Danas biti dječja spisateljica, književnica i prevoditeljica Jelena Pervan, koja je za djecu pripremila radionicu, a nakon toga će djeca po slobodnom odabiru čitati slikovnice. Okupili smo se u amfiteatru u prostoru stare Salone kako bismo zapravo djeci ukazali da čitati mogu na bilo kojem mjestu i da i u prirodi može biti ugodan boravak uz društvo knjige. Ovo je kampiranje uz knjigu i zapravo mi smo danas odredili nekakav kraći vremenski okvir jer nam je cilj samo potaknuti djecu da u buduće u svoje slobodno vrijeme požele doći s knjigom u prirodu i možda na to potaknuti svoje prijatelje ili obitelj. Klub Mladi u fokusu udruge Poseidon pomogli su postavljanju šatora, a dječja spisateljica Jelena Pervan svojim pričama obogatila druženje. Za kraj tu je kampiranje s knjigom. Ništa, jako se veselim. Ovaj cijeli tjedan se obilježava noć knjiga i mi pisti smo stalno negdje u knjižnicama, školama, vrtićima, ali evo ja baš imam danas jedinstvenu priliku biti u jednom šatoru s djecom, tako jednom sasvim jedinstveno iskustvo noći knjige. Pričat ćemo priču, saznat ćemo malo kako priče i nastaju i družit ćemo se sa svjetiljkama u šatoru. Potom nam je učiteljica Bašić otkrila čiju podršku imaju u organizaciji i za održavanje. Navedeni projekt Čitaš čitam provodimo uz financiranje Ministarstva znanosti i obrazovanja. Projekt je u kojem sudjeluju učenici nižih i viših razreda naše škole. U njega je uključeno oko 100 učenika i 10 učiteljica, nastavnika i stručnih suradnika naše škole. Od početka školske godine brojne su aktivnosti koje smo već obilježili, a ovo je samo jedna koja bi na neki način mogla i zaokružiti sve ono što smo do sada napravili. Aktivnost se održala na prostoru amfiteatra. Noć knjige ove godine u Solinskoj gradskoj knjižnici zaokruženo predstavljanjem slikovnice Škola na kraju šume, Tina Listeša. Noć knjige ove godine je zaokružena predstavljanjem slikovnice Škola na kraju šume Tina Listeša u Solinskoj knjižnici. Istu nam je predstavio sam autor Listeš i kome je namijenjena. To je dakle kolekcija kratkih stripova, školskih avantura, malih životinja, šta im se događa u školi, klasični problemi, namijenjeno najmlađoj publici. Kada se rodila ideja za nastankom iste? A ideja nastala cijeli život čitam takve slične stripove, Mali Spiru, imate Zekanove avanture i to je pretežito ta francuska škola koja ima po meni najslobodniji strip. Imaju, kako to objasniti sve ukratko, imaju uvijek bogate stripove sa dosta detalja i kreativne sa likovima i uvijek su boji na velikom formatu. Dobro ste slučajno rekli, oni su baš kao slikovnica, ne možete se navući u taj, pa sam tako i ja tija se upustio u te vode, ajmo reći. I eto, krenio sam malo po malo, stvarao, crtao
I zahvaljujući ovome Odan Čoviku i knjižnici Solin uspio sam to otisniti. Evo, sad je promocija. Je li autoru slikanje stripova hobi, kada se rodila strast i ljubav prema takvoj vrsti stvaralaštva? Može li dovoljno posvetiti vremena istom? Ja bi se više baviti ime, da, ali sad trenutačno je možda više hobi. Nema baš u Hrvatskoj dovoljno, kao što kaže, prostora za te stvari. Jel? To ima francusko tržište, imate američko tržište, ali oni imaju mista gdje to mogu promovirati i onda i takve stvari. Odan u nas to još nije razvijeno, a hoće li se ikad razviti, nadam se. Ali trenutačno se bavim više ilustracijom, pripremom knjiga i takvim sličnim grafičkim dizajnom. Za sami kraj je izdvojio sebi omiljeni strip. Trenutačno mi je ovaj najdraži Povratak zemlji, to je kratak poluautobiografski strip. Isto od francuskog autora, eto, možete ga povjeriti. Ne znam sa kojeg se još mogu sjetiti, to nauta imate, imate dosta različitih. A za dosta ste i čuli, ja mislim, Lucky Luke imate, imate Asterix, to su sve francuski stripovi. Stripovi su posebna dimenzija stvaralaštva i ljubavi. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. Budite s nama i sljedećeg ponedjeljka. Do tada, srdačan pozdrav!